visoko plasirane zemlje kao što su Poljska, Češka, Mađarska, pa čak i Slovačka, a da su nešto uvjetno rečeno lošije plasirane zemlje sa jednim standardnijim, dužim nizom dakle, obrazovanja, a kao što su Francuska, Njemačka, to je na neki način malo iznenađenje. I sad isto nešto što nam daje razloga za zadovoljstvo, što se tiče prosjeka prosa 21. svih zemalja sudionica i rezultata Republike Hrvatske. Dakle, u ovoj prvoj naprednoj referentnoj razini iznad 625 bodova, prosjek svih zemalja 57 koje su sudjelovali u testiranju je 7%, a Hrvati imaju čak 15% učenika iznad te referentne razine od 625 bodova.